na velikom molitvenom danu u Areni Zagreb. Dvorana je bila ispunjena do zadnjeg mjesta. Pridružite se i vi tisućama ljudi koji slave Boga molitvom i pjesmom i svjedoče pripadnost Katoličkoj crkvi. Progledaj srcem, neka vatra siđe. Nagovori duhovnika, molitva i glazba. Fra Ivan Matić i Matej Galić, fra Stjepan Brčina i Amoroze, velečasni Dražen Radigović i Božja Slava Band, Don Mio Grozdanić i Emanuel, nedjeljom u 20 sati i 20 minuta na Laudato televiziji.